Osteoporoza je jedan izuzetno veliki problema modernog čovjeka, specijalno u žena iznad 50. godine života. U današnjoj emisiji ću vam govoriti o daleko najvažnijim mineralima koji vam značajno mogu pomoći i što je još bitnije, na kraju emisije ću vam dati preporučene dnevne doze za veliki broj vas. Jer određeni minerali, i nisu baš oni svi koji ste vi mislili, u današnjoj emisiji će vam biti puno jasniji objašnjeni što vam treba za osteoporozu. Ono što možemo reći, danas ćemo govoriti specijalno da je osteoporoza progresivna bolest kostiju, zbog koje kosti sa vremenom postaju slabije i slabije, uzrokujući promjene posture i čineći osobu sa osteoporozom jako podložnom prijelomima i invalidnosti. I ovo mi jako dobro znam i studije danas to itekako dobro pokazuju. Osobe koje imaju osteoporozu imaju nevjerojatan rizik od nastanka prije svega prijeloma, lomoma, što veliki broj osoba itekako se događa. Međutim, ono što veliki broj vas ne zna, praktično broj jedan uzrok invalidnosti, pa onda još invalidnosti žena nakon 50. godine života je osteoporoza. Čak puno veću šansu invalidnosti da imate će biti radi osteoporoze, nego čak od samoga raka. Dakle, nećete vjerovati i to nikada zapravo ne bi povezivali. Možemo reći, veliki broj osoba dobiva prijelome i još veći broj osoba doživljava trajni invaliditet. Osteoporoza čini jednu od 5 najčešćih kroničnih bolesti. Čak 80% osoba su žene, a osnovni uzrok je starenje, manjak spolnih hormona. I što je dakle jako bitno za reći, i nemojte misliti da i muškarci ne dobivaju osteoporozu, dobivaju itekako. Međutim, omjer vam je negdje 8 žena, recimo 2 muškarca na recimo 10 osoba. I rekli smo specijalno osobe iznad 50. godine života. Vaše porozne kosti nastaju iz razno raznih razloga, međutim glavni je onaj dio hormonalne promjene i vi žene kada prođete onu menopauzu u najvećem broju slučajeva počete još brže zapravo gubiti kvalitetu samih kostiju koji kasnije dovodi do same osteoporoze. Možemo reći i muškarci itekako oboljevaju od osteoporoze. Zašto muškarci imaju ovaj problem? Prije svega radi uzimanja lijekova poput kortikosteroida, lijekova za konvulzije, kemoterapije ili lijekova za bolesnu štitnicu. U kombinaciji sa pretilošću, lošom prehranom, alkoholom, cigaretama, vidite zašto ovaj problem postaje sve veći i veći. Ono što se zapravo događa, ja vam gledam u svojoj praksi redovito, veliki broj vas, i specijalno rekli smo vi žene, ne vodite računa koliko lijekova uzimate svaki dan. A uzimate ih enormno i svi ti lijekovi imaju veliki broj nuspojava. Zato morate se jako dobro posavjetovati sa vašim izabranim medicinskim stručnjacima u tim lijekovima kojima uzimate. Jer veliki broj njih uzrokuje osteoporozu, a toga zapravo niste ni svjesni. I prevedeno znači više lijekova, loša prehrana, manja kretanja, stres, nespavanje, sve to vas dovodi do osteoporoze. Naravno, što ste sve stariji, situacija postaje sve ozbiljnija. Naravno da veliki broj lijekova uništava naše kosti. I vaše kosti su prije svega građene od kalcija i fosfora i naravno vitamin D igra veliku ulogu. Naše kosti građene su od koštanog matriksa i stanica. Koštani matriks je građen najvećim dijelom od kolagena, u kojeg su uronjeni soli kalcija i fosfata. Kalcij i fosfor predstavljaju izuzetno bitne minerale za naše kosti. I to su one prve dvije preporuke. Apsolutno redovite želite konzumirati hranu ili dodatke prehrane bogate sa kalcijem, bogate sa fosforom i naravno tu priču je kako moramo unositi magnezij. Jer uvijek kada uzimate magnezij i kalcij, to je puno bolja verzija za ovu situaciju. I naravno malo prije sam napomenuo, jedno od ključnih razloga zašto će se recimo kalcij u vašem tijelu jako dobro razgraditi i čuvati zdrave kosti i biti će dakle vitamin D. Međutim, vodite računa još nečemu. Kosti se konstantno obnavljaju. Stanice koje se nazivaju osteoblasti su odgovorni za stvaranje kostiju, dok druge stanice koje se nazivaju osteoklasti trebaju da uklanjaju stare dijelove kosti i mijenjaju ih sa novim. Ovaj proces se često događa kada minerali koji se nalaze u kostima trebaju negdje drugdje u tijelo. Ajde voditi još o nečemu računa, moji dragi gledajte. Dakle, naše kosti su enorman izvor dakle, samoga kalcija i magnezija. I vi kada u vašem tijelu iz bilo kojih razloga trebate povećanu koncentraciju kalcija, vaše tijelo to izvlači iz vaših kostiju.
I naše kosti su u kontinuiranom fazi cijelog naš život, kada se oni obnavljaju, kada se uništavaju, obnavljaju, uništavaju, to tako ide zapravo cijeli život. Kada se ovaj ciklus prekine i kada nemate ovaj bitan unos ovih bitnih minerala, ova situacija bude puno gora i puno brže. Kosti su najjače oko 30. godine i onda postepeno propadaju. Ubrzano propadanje kostiju se jako često registrirano događa kod žena u menopauzi. Mnoge osobe misle da nedostatak kalcija je glavni problem kojeg moraju riješiti. Međutim, to nije točno. Jedan od onih najbitnijih minerala koji će činiti zdravlje vaše kostiju i spriječiti osteoporozu. Osim kalcija i magnezija, rekli smo i fosfora, nevjerojatno bitnu ulogu će igrati još dva bitna minerala. Jedan se naziva bakar i drugi mineral se naziva bor. I to je jako bitno za reći, jer nikad vama nije jedna situacija sasvim dovoljna. Svi ovi minerali koji vi njih trebate na dnevnoj bazi, oni čuvaju zdravlje vaših kostiju. I sve ove minerale koje sam danas rekao, vi njih možete uzimati u hrani. Ja sam puno puta pričao na mome kanalu, imate more namirnica koje su krcati i borom, i bakrom, i magnezijem, kalcijem i sl. I to je najbolja verzija da vi to unosite. Međutim, vi kada to niste u stanju, vama nema druge nego pronaći kvalitetnog proizvođača dodataka prehrani i početi uzimati prilagođene dnevne doze ovih minerala redovito, ukoliko želite spriječiti osteoporozu. A istraživanja nam ovako govore. Bora vam treba 3 mg dnevno jer poboljšava apsorpciju kalcija. Kalcije uzimate za žene ispod 50 godina. 1200 mg dnevno. Za žene iznad 50 godina 1500 do 2000 mg dnevno. Bakra trebate 3 mg dnevno jer bakar pomaže kod stvaranja novih kostiju, a magnezije trebate oko 1000 mg dnevno. Dakle, specijalno kada govorimo, rekli smo o kalciju, kad pređete preko 50. godine, vama treba puno više u jednoj dnevnoj dozi ili dnevno kako ga konzumirate. A što se tiče magnezija, bakra i ostalih minerala, uzimate neke standardne preporučene dnevne doze. Rekao sam, veliku ulogu u stvaranju osteoporoze igra more drugih faktora, od bolesti i svega ostaloga, lijekova, rekli smo prehrane, međutim ove minerale koje sam nabrao, vi jednostavno njih morate uzimati. Kad vam ono suzio u najkraćoj verziji, apsolutno vam treba kalcij, magnezij, fosfor i bor. Boru jako rijetko vodite računa i kada uzmete sve te minerale uz hranu imate puno bolju situaciju vezanu za vašu osteoporozu bez ijedne nuspojave. A moji dragi gledatelji, ukoliko želite moje svakodnevne savjete primati redovito, dolje ispod video zapisa se pretplatite na moj kanal. I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, postoji određeni broj napitaka koji vama itekako mogu pomoći da unosite sve ove minerale u jednom, recimo, šalići čaši dnevno i značajno mogu spriječiti nastanak osteoporoze. Jedan od tih napitaka sam već puno puta pričao i preporučio sam na mome kanalu. Možete ga saznati u ovom video zapisu ukoliko vas interesira. Hvala lijepo što me pratite. Pratite me i dalje. Do druge emisije. Lijep i ugodan pozdrav.